Pozdrav, dobro jutro, dobar dan. Dakle, jedna od tema koja je izuzetno važna tema i koju vlada cijelo vrijeme potencira, čak imamo i ministarstvo demografije, je demografija. Demografija nije tema jednog ministra, jednog ministarstva, to je tema sveukupne vladine politike. I onda kad dođemo do sveukupne vladine politike, dođemo do stvarne situacije da vidimo kako to u Hrvatskoj funkcionira. Dakle, od 2015. godine smo imali mjeru koja je sad je u javnoj raspravi ukidanje te mjere, gdje mladi koji su mlađi od 30 godina zapošljavaju se na neodređeno radno vrijeme, će biti oslobođeni doprinosa za zdravstveno osiguranje u trajanju od 5 godina. Ti doprinosi iznose 16,5% na brutu plaću zaposlenika. Od, prema onom što je u javnoj raspravi, od 1. siječnja 2025. godine te mjere biti više neće. To je ono, ako imamo mjeru, ako mjera funkcionira, ako je urodila nekim rezultatima, onda to našu vladu strašno nervira i ona će tu mjeru ukinuti i ići nešto dalje. Što ministar Piletić kaže? Kaže da nema potrebe za tu mjeru, jer da je trenutačno stanje takvo, da na tržištu rada apsolutno je dobro, sve cvjeta cvijeće u naše preduzeće i nema potrebe za takvu mjeru. Pritom, danas druga točka dnevnog reda u Saboru je zakon o izmjenama i dopunama zakona o tržištu rada, gdje te isti ministar Piletić u obrazloženju tog zakona kaže da treba olakšati pronalazak adekvatnog dugotrajnog zaposlenja za mlade i samim tim trebaju biti i određene mjere koje to naprave. Dakle, ne zna ljevica što radi desnica, ali zna da će ovu mjeru ukinuti, jer nas to strašno nervira, ali što će dalje činiti, ne zna. Što rade neke druge države koji zaista vode računa o demografskoj politici? Demografska politika neće donijeti niti jedne zemlje rezultate sutra, ali ako imate neku sustavnu politiku, onda ta sustavna politika donosi rezultate. Tako, na primjer, Portugal, koji ima jednako tako demografski problema kao što ima i Hrvatska, će ići sa mjerom da se mladi, oni kažu do 35 godina, oslobode tereta na poreza na dohodak, i to u prvoj godini kad rade 100%, a onda od druge do četvrte godine 70% poreza na dohodak, a od pete do sedme 50 i od postoji od osme do desete 25% davanja. Dakle, oni za 10 godina kad mladi krenu raditi, da interes je da ne budu zaposleni na određeno nego na neodređeno i da imamo nešto kontinuirano. A naša vlada, vlada Andreja Plenkovića, koja će reći da je demografija izuzetno važna, ukida ovu mjeru, ali pritom najavljuje da za povrat, dakle, naših ljudi izvana će sljedećih 10 godina biti oslobođeni svega. Koju poruku zapravo šaljemo? Onu poruku koju jedan ministar u Saboru rekao da on nije vidio da neko baulja, ali svi zajedno ćemo vidjeti da će mlada, kvalitetna radna snaga odbauljati u neke zemlje, ne zato što ovdje nema posla, nego zato što tamo imaju zaista kvalitetna radna mjesta, će biti kvalitetno i plaćana, i da će oni zapravo preko granice bauljati negdje drugdje. I ono što poruku šaljem zapravo, da je nas, da nam do mladih uopće nije stalo, ili nam je stalo samo do određenih, ali do kvalitetnih, sposobnih, to je negdje drugdje. Hvala lijepo.